Poštovani gledatelji televizije Šibenik, mir i dobro. Približava se jako liturgijsko vrijeme, korizma, u kojem se intenzivno pripremamo za najveći kršćanski blagdan, a to je Uskrs. Korizma započinje na čistu srijedu, a ove godine na čistu srijedu u Šibeniku je jedan važan događaj, a to je otvorenje molitvene inicijative 40 dana za život, o kojoj će nam više progovoriti naš sugovornik fra Lazar Perica, župnik u Bilicama, inače poznat kao veliki borac za prava na život nerođenih. Nedavno je gostovao i na tu temu među ostalima na televiziji Laudato, a evo sada ćemo progovoriti s njime upravo o temi inicijative 40 dana za život. Fra Lazare, dobrodošao. Hvala lijepo na lijepom pozdravu, predstavljanju. Evo, želim Božji blagoslov svim vašim gledateljima. Evo sad kad si rekao da sam kao borac za život, to mi ne zvuči dobro, jer volio bi da su to svi ljudi. Evo, ne mislim samo na kršćane, nego da je svaki čovjek koji ima razum na strani života. Znači, nije bitno vjeruje li on u Isusa Krista, je li Isus Krist Bog za njega, ili vjeruje u nešto sasvim drugo, možda u nekakvu energiju zbog koje postojimo. U svakom slučaju, biti na strani života znači biti na strani stvaranja. A dobro je ono koje stvara. Zlo je ono koje razara, zlo uništava. Tako da, evo, po samoj vokaciji, po tome što sam svećenik, kršćanin, katolički svećenik, moram biti na strani života i mislim da ne smijem nikada zašutjeti dok ovdje hodam ovom zemljom, zašutjeti o tome da mnogi životi nestaju, a da nisu ni dobili priliku da se ostvare u ovozemaljskom životu, i mnogi ljudi nam nedostaju biti, koji bi obogatili ovaj planet, i smatram da je kao vjernik, kao onaj koji smatra da je Bog izvor života, da je Bog osmislio svaki život, evo, tako i naš, a i tih osoba koji nažalost nikad neće živjeti ovozemnim životom, i onda me to silno boli, kad ljudi ne shvaćaju da nisu gospodari života. Evo, to ponajbolje vidimo u trenucima kad nas zahvati teška bolest, kad se dogodne prometne nezgode, ili u konačnici kad starost nam oduzme život, da ipak smo mi ljudi samo ograničena bića. Evo, fra Lazare, kada govorimo o temi života, onda otvaramo jako osjetljivu temu u današnjem društvu, budući da, evo, vjerujemo svi da je temeljno ljudsko pravo pravo na život, o tome govori i Ustav Republike Hrvatske. Međutim, volio bih da približiš gledateljima inicijativu 40 dana za život. Tko su ti ljudi? Što oni čine? Kakva je to inicijativa? Što i kakve stavove zastupaju i na koji način ih pokušavaju ostvariti? Jer puno se o tome govori, ali često se govori na onaj način, kao što mi znamo reći, rekla kazala, a sad nas zanima konkretno iz prve ruke o čemu se zapravo radi. Evo, dobro, prije svega ću reći da ja nisam niko ko reklamira ili inicijativu 40 dana za život ili bilo koga drugoga. Znači, ja sam jednostavno osoba, svećenik koji će podržati svakoga koji je na strani života. Evo, pa makar ti ljudi možda ne bili u svom životu dovoljno dobri, tako ću reći, na drugim poljima, ako podržava život, ja sam uz njih. Evo, što se tiče inicijative 40 dana za život, to je jedna ekumenska inicijativa. Ekumenska znači da okuplja sve kršćane, sve kršćanske denominacije. Znači, nije usmjerena samo na katolike, pravoslavce, nego i protestante i ostale vjere. Čak je iz toga, iz protestantskog područja došla do nas, kasnije njezin osnivatelj, evo, prilazi na katoličanstvo, što je posve irelevantno za govor o ovoj temi, jer evo, ponovo se vraćam na to da ja inicijativu gledam prije svega kao one ljude koji su razboriti, koji koriste svoj razum i koji su spremni izići u susret čovjeku. Znači, onim ženama koje su trudne, udjeliti im savjet, udjeliti im pomoć, bilo moralnu, bilo duhovnu, bilo u konačnici i materijalnu pomoć ako je potrebno za porod djeteta ili nakon poroda djeteta. Ta inicijativa je nešto predivno što se dogodilo u našoj domovini, jer Hrvatska je jedna od zemalja,
a ima ih mislim 60 i nešto u svijetu koje provode ovu inicijativu, sa najvećim brojem odaziva po pitanju broja gradova, po pitanju evo samih molitelja koji dolaze pred bolnice, najčešće se okupljamo pred bolnicama ili pred klinikama koje su usmjerene naravno na pitanje i poroda i na pitanje stjecanja potomstva. Evo, nažalost, u takvim privatnim klinikama često se događaju oduzimanja života, tako ću to nazvati. Evo, to je prije svega inicijativa koja ima tri prekrasna postulata koji su ujedno i postulati same korizme, evo kao što smo rekli na početku, a to je da ona se temelji na miroljubivom bdijenju, na molitvi i na postu. Evo, tu upravo ono što s druge strane ovoj milostinju vidimo kroz pomoć, konkretnu pomoć tim osobama. Znači, svi oni postulati koje rese kršćansku korizmu upravo su naglašeni u toj inicijativi. Evo, ta inicijativa je zaslužna za, mislim, 64 spašena života u Hrvatskoj, koliko oni znaju po podacima, a ko zna i koliko osoba je preko nje izliječeno, recimo žene koje su ranjene pobačajem, muškarci koji su ranjeni grijehom pobačaja, imali su prigodu doći na duhovne obnove, evo i sami dolaze pred bolnice moliti. Tako da mislim da su plodovi, oni skriveni plodovi, još puno, puno veći. Mislim da je glavna poruka i ove inicijative to da uvijek ima nade, da uvijek u životu postoji izlaz. Pa bih evo volio da ti uputiš gledateljima televizije Šibenik i svima onima koji gledaju ovaj video prilog jednu svoju poruku, poruku nade da je život uvijek onaj koji ima smisla i za koji se vrijedi uistinu boriti. Isus Krist je naš gospodin Bog. Bog koji je došao među nas, koji je postao jedan od nas, koji je također rođen iz utrobe jedne žene, blažene djevice Marije. To dijete je isto tako bilo osuđeno od početka na smrt. Sam Isus se nije trebao roditi, jer već evo, tadašnji kralj ga je smatrao velikom opasnošću i želio se riješiti toga djeteta. Međutim, Božji plan, Božja providnost, vjera njegovih roditelja, snaga, strpljenje, izvukla je sve to na dobro. Evo, gospodin Isus se na našu radost rodio, jer on je došao radi nas, radi našega spasenja. I pokazao nam koliko je dragocjen svaki ljudski život. Nijednog čovjeka u svom životu nije odbacio. Pa evo, čovjek nastaje u trenutku oplodnje, spajanje muške i ženske spolne stanice, mi to zovemo zigota, i od tog trenutka čovjek više nema pravo uništiti takav život. Isus je rekao da će biti na strani malenih, neznatnih, evo rekao bih bolesnih, slabih, starijih danas, siromašnih, na strani svakog onog koji je ponizan, ko vapije k njemu, ko mu se obraća kao svome gospodinu, a ima litko ugroženiji danas od malene dječice, utrobava majki, koji često zbog sebičnih razloga, zbog toga što bi to možda moglo uništiti kvalitetu života te majke koja je možda premlada ili neke žene koja već mora roditi treće ili četvrto dijete pa se boji za egzistenciju, zbog kvalitete života nekoga oca, evo posebno su očevi pozvani u ovoj sadašnjoj ovoj inicijativi u korizmi da se odazovu na molitvu, pa upravo zbog takvih, rekao bih, malenih, sebičnih razloga koji su blokirani za onozemno, koji su blokirani za područje vječne ljubavi, evo zbog takvih razloga ta djeca nemaju prigodu dobiti život. Želim reći s druge strane da i sve one osobe koje su to učinile u svom životu, koje su pod teretom evo, pritisaka svoga života, trenutne situacije, straha, učinile pobačaj, da ta njihova djeca su zasigurno s gospodinom. Evo da se za njih ne treba brinuti, koliko se treba brinuti za one koji su to počinili. A ovaj krug znatno se proširuje, jer on se ne odnosi samo na osobe koje su to učinile, a uvijek se misli prije svega na majku, često su to i očevi, a onda roditelji, bilo jedne, bilo druge strane, onda su to medicinsko osoblje, liječnici, tako da ova inicijativa obuhvaća velik broj ljudi i silno me raduje što jedan znatan broj bilo
sestara medicinskih, prije svega se na njih odnosi, onda i liječnika, su postali svjesni da takav rad nije rad za život, nego je rad na strani smrti. Evo, i njihovo obraćenje, njihova svjedočanstva su zaista dragocjena, ali ovaj svijet kao da želi nekako ušutkati takve osobe koje su spoznale istinu, jer kao što se većina stvari ovdje u ovome svijetu odvija, uvijek je u centru, rekao bi, Bog novac, a ne čovjek koji je središte Božje ljubavi. Fra Lazare, uistinu hvala na ovim predivnim riječima, a vjerujem da će biti od koristi za one koji su te čuli. A mi nemamo što drugo reći nego da je uistinu lijepo biti živ, da je lijepo osjećati, da je lijepo imati prijatelje, da je lijepo spoznati kako se za života ovozemnoga možemo i s Bogom susresti. A ono što je na nama koji hodimo ovom zemljom jest sljedeće, da tu ljepotu života omogućimo i onima koji su uistinu najnezaštićeniji, na onima koji tek trebaju ugledati svjetlo dana, a to se još nije dogodilo. Pa evo, dragi gledatelji, ako se vi ili vaši bližnji susretnete u teškoj životnoj situaciji i ne znate što i kako napraviti kada je u pitanju borba za život, onda se slobodno obratite i ovoj inicijativi 40 dana za život, jer oni radosno čekaju one koji su potrebni pomoći upravo u takvim teškim trenucima. Lijepo je znati da nikad u životu nisi sam i da uvijek postoje oni koji su spremni pomoći. Neka vas sve prati Božji blagoslov i mir i dobro.